pjesnik ljubavi. Ti ne slutiš da si me pjesmom darovala, kad si me noćima zvala očima, jer svaki zaljubljenik je pjesnik. Zato ne pitaj da li je tvoja ljubav rodila moju pjesmu ili moja pjesma tvoju ljubav, jer ljubav, pjesma i ti jedno su za mene. Poklon. Lutao sam gradom naše mladosti sa tobom u mislima, u grudima. Htio sam ti za rođendan kupiti neku sitnicu da te sjeća na naša proljeća. Našao sam samo ove stihove. Znam da će ti biti dragi jer su dio mene, iako njima ne možeš da se kitiš i na kinđurena izađeš među žene. Sloboda. Nedostižna si kad te žele, veličanstvena kad ti pjevaju. Krvava kad te osvajaju, zaboravljena kad te imaju. Ostiđena si kad te predaju i kad te u bescjenje daju. Unakažena kad te robe, sićušna kad te globe. U okovima si kad logori bujaju, vijesnik si života kad okovi pucaju. Pucnji te donose i odnose, slažući tek procvalo mlado cvijeće u bezbrojne krvave otkose. Daljina. Daljina čini svoje, bližnji su bliži i kad nisu bliski, kao što bismo nas dvoje. Stihovi moji još nas vežu, a daljina razdvaja. Pošaljemo po koju riječ nježnu i ne primjećujemo još da bi tako mogli stići do glupog kraja. Dobro jutro, u sliku jutarnje kafe, bez mirisa, u simbole srca koje ne čujemo da kuca. Laku noć, nismo se čuli ovaj dan, zvao sam te. I tek sad shvatio, pogriješio sam broj. Mirno spavaj, anđele moj, i sanjaj lip i lak san.